Dobar dan svima, ovdje je Ničba 1010 i danas radimo jedan Android application review. Znači, aplikacija se zove Riječalica, ima 14,28 MB i potpuno je besplatna. Možda ja uspijem uloviti svoj Wi-Fi odavde. Uglavnom, radi se o tome da spajate riječi. Pokazat ću vam kako zapravo se to radi. Znači, puno hvala mom bratu, Tripuncheru, za to što je posudio mobitel za snimanje. Dobro, ajdemo onda pokrenuti. Znači, postoji na mnogo drugih jezika. Mogu bi baš istišati malo. Znači, evo ga da vam pokažem uopće kako se igra. Znači, praktički se igrica srušila. To se došlo, nije. Znači, igraj sada. Spajamo stvari ove. Moramo spojiti riječi, malo je teško pre kamere, ali znači pin, evo ga. Pik, duh, evo imamo sud, run, ne mre, ali uglavnom, znači spajate riječi i dobijete šta ima, koliko bodova dobijete, keep, ne, nema keeper, poni, nema poni, pinu, rus, ne, znači ne možete kako se zove ovo imena. Znači, to je praktički to što možete raditi. Jako je zarazna igrica. I ako kupite taj Pro, ovo tu, možete zadnjih 10 sekundi igrati, ali ako ste fakat dobri u tome, vjerujte mi, neće vam trebati. Znači, da vidimo koji smo. Evo, pišu vam, znači, najduže riječi vam pišu. Najduža riječ je ovdje bila sretnik. Mogu pogoditi, ne mogu. Tak. I sad ćemo vidjeti koliko bodova smo dobili. Koji smo? 403 od 580. Znači, prikazuje samo do 200. I to je praktički to. I sad ću vam pokazati, znači, šta još ima. Imamo dodaci. Postignuća. Znači, imate kao achievementa ovdje. Različite. Imate, znači, najbolji igrači. Meni je rank 11.000 od 97.000. Nice. I što još imamo? Znači, dodaci. To nikad nisam vidio zapravo, da vidimo što to. Pro verzija, promjena imenu, 2 eura. Da, ime možete nakon šta... Kaj je ovo? 4 eura. Malo sutra, znaš kaj? Budem to malo sutra. Znači, ime možete promijeniti kad imate 1000 rating. Ovo je bio Ničba 1010 i to je moj app review. Nadam se da vam se svidio. I recite koju aplikaciju želite da reviewam dalje. Puno hvala i doviđenja.